Život Goražda, grada na obalama rijeke Drine na samom istoku Bosne i Hercegovine, zauvijek su obilježila stradanja u Drugom svjetskom i Domovinskom ratu. Prije gotovo 80 godina ovo mjesto neupitne prirodne ljepote bilo je poprište stravičnog zločina, urezanog u svijest naroda koji živi na ovome prostoru. 11. prosinca 1941. četnici su opkolili sarajevski Marijin dom u kojemu su djelovale časne sestre Družbe kćeri Božje ljubavi. Nakon pljačke, zarobljene časne sestre odveli su u Goražde, gdje su bile zatočene u zgradi tadašnje vojarne, a danas osnovne škole. Govori nam župnik župe Svetog Dominika u Goraždu, don Josip Tadić. Evo tu u nama iza leđa nalazi se osnovna škola Husein Efendija Đozo, gdje su bile zatočene na drugom katu i odozgo su skočile u momentu kad su ih četnici htjeli silovati. Kad su pijani četnici vidjeli što su one učinile, onda su njihova izmučena tijela polomljena izboli bajonetima, upravo negdje na ovoj lokaciji tu iza spomenika, i onda su ih dolje bacili na obalu rijeke Drine. I evo u ovom narodu su uvijek čašćene potiho kao svetice, kao blaženice. Ljudi su znali cijeniti njihovu žrtvu koju su učinile čuvajući svoje djevičanstvo i zavjete koje su dale Bogu. I nakon toliko godina, 2011. su proglašene blaženima 24. rujna 2011. Gradska uprava je ovdje podigla ovaj spomenik njima u čast. Kad je 2019. godine nadbiskup vrhbosanski kardinal Vinko Puljić imenovao don Josipa za župnika, u dekret mu je upisana obveza traženja dozvola i zemljišta za izgradnju crkve blaženih drinskih mučenica. Nakon svega 1,5 godina boravka u Goraždu, plodovi njegova rada više su nego vidljivi. Kupili smo ponovno zemljište za gradnju crkve. Općinske vlasti su pokazale svoju raspoloživost i izdale su građevinsku dozvolu. Dozvolu smo dobili 15. svibnja ove godine i evo već ovih dana, prije par dana, znači točnije 13. srpnja započeli smo s gradnjom, odnosno iskopavanjem zemljišta gdje će se graditi crkva. Potpisali smo isto tako ugovor s izvođačem. On se obvezao da će do spomendana blaženih drinskih mučenica uspit ukroviti crkvu i izraditi zvonik. Evo, moja želja je do tog datuma stvoriti takve uvjete da prvu svetu misu možemo slaviti upravo u ovoj godini na njihov spomendan, kad slavimo 80. obljetnicu njihovog mučeništva i 10. obljetnicu proglašenja blaženim. Don Tadić uz svoju redovitu župničku dužnost u gradu Goražde obavlja i funkciju kancelara u vojnom ordinarijatu u Sarajevu, gdje vodi ured vojnog biskupa. Prigodom zadnjeg posjeta Goraždu, ministar obrane BiH Sifet Podžić ponudio je pomoć u izgradnji buduće crkve. Rekao sam mu, ministre, ako želite pomoći i sudjelovati u izgradnji crkve blaženih drinskih mučenica, da kako da to možete učiniti najbolje s iskopnim radovima. Onda mi je rekao, obećavam ti, ispunit ću ti želju. Njegovo sljedeće pitanje je bilo, kad ti to treba? Ja rekao, sutra. Nije moglo odmah sutra, ali evo, u vremenu od 15 dana uspjelo je se realizirati. Međutim, ljudima koji rade na samom iskopu zemljišta za buduću crkvu, rade i muslimani i pravoslavci. Znači, svi oni na svoj način doprinose da uistinu ovo velebno zdanje uspijemo sagraditi. Župa trenutačno broji tek 10-ak vjernika koji redovito dolaze na svetu misu u kapelicu Svetog Dominika, skučeni prostor koji je od garaže pretvoren u sakralni. U ovaj projekt ovih se dana uključila i Zagrebačka udruga povratnika Cro Diaspora, koja će vlastitim inicijativama potaknuti i druge iseljenike da se odazovu župnikovu pozivu i financijski pomognu dovršiti izgradnju crkve. Naša udruga povratnika i iseljenika Cro Diaspora podržava izgradnju ove crkve, jer ovo nije isključivo hrvatska priča, nego je međunarodna i iznad svega katolička priča.
nakon što smo razgovarali sa Jelenom Perić iz New Yorka i Božicom Kukolj iz Perta o akcijama koji su one pokrenule u njihovim hrvatskim zajednicama, stupili smo u kontakt sa Don Tadićem, pa smo se na njegov poziv prije nekoliko dana uputili u Goražde kako bismo se pobliže upoznali sa detaljima projekta. U razgovoru Don Tadić nam je predočio svu dokumentaciju, troškovnike i pokazao lokaciju na kojoj se vrše radovi. Po povratku u Zagreb odlučili smo se pružiti potporu ovom hvalovrijednom projektu, ponajprije na polju promidžbe na našim društvenim mrežama. Pomoć iseljenika diljem svijeta i njihov doprinos u gradnji crkve jedan je od načina da se sačuva spomen na žrtvu drinskih mučenica, ističu članovi udruge Cro Diaspora.